Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Danas ću vam pokazati kako ja se pripremam za traganje, kako ispitujem i istražujem lokacije i kako pronalazim stare karte po kojima možete da vidite gdje su bili prijašnji stari putevi, stare građevine, stare utvrde, tokovi rijeka koji se naravno izmijenili godinama. Putevi su išli prije preko oranica današnjih i tako dalje. Sada ćemo da vam pokažemo koju web stranicu da koristite. Izaberete Firefox ili Google Chrome, svejedno je. Uglavnom na Google napišete ili gore na samom početku web stranice Mapire ili Mapire. I otvorite prvo što vam je ponuđeno sa Googla, to je The Historical Map Portal. To su historijske mape iz 18. i 19. možda čak i 16. stoljeća. I naravno sad kao što vidite na početnom zaslonu te stranice imate upit da li želite dozvoliti vašu lokaciju. Vašu lokaciju koliko dozvolite, on će da vas pronađe satelitski i da vam pokaže oko vas šta se nalazi, mada možete sami kucanjem ispod na pretraživač možete da napišete koje mjesto želite, koje ime grada ili neko selo, neku planinu ili bilo šta što je zanimljivo. U ovom slučaju ja ću da dopustim moju lokaciju da vidite vi kako to izgleda. I sad će računar sam da pronađe moju lokaciju. Ja ću da kliknem na Explore. I tu imate otvorenu moju lokaciju, mog grada. Karta je iz 19. stoljeća ili vijeka. Imate ispod kad povučete klizač ili kursor Europa u 19. stoljeću. Imate dvije bazne karte, ova karta je samo sa putevima i onako zelenilo ucrtano ukoliko je neka njiva ili poljana. U ovom slučaju ja ću da izaberem ovaj satelitski prikaz jer je meni tako lakše raditi. I sad možemo da polako povučemo kursor sa 100 na 0. Da povučemo na 0, znači na lijevu stranu. Dobijemo moj grad se preslika u današnje vrijeme. Kad povučemo desno, dobijemo moj grad prije 200 godina. Tako da ovdje, kao što vidite, sad je to sve izgrađeno. Ovdje je bila jedna crkva koju je danas dan tamo. Par zgrada, par građevina je bilo, to je bilo jedno malo selo. Ovdje isto bilo našarane kućice. Jer crveni kvadratići označuju objekte, crne linije označuju puteve, smeđe linije isto tako označuju puteve. Tako da možemo pogledati, evo na primjer ovdje, ovo je dobar primjer, malo ćemo da ubližimo. Ovdje kao što vidite bila je građevina. Ili dvije, znači građevina sa pomoćnim objektom, vjerojatno neka štala. I ovdje je bio put pored. Ovu bijelu liniju koju vidite, to je bila pruga. Ona je danas dan tu. Sad kad pomjerimo kursor u lijevu stranu, možemo da vidimo da je pruga još uvijek tu, ali kuća je bila ovdje i tu je bio put ovako. Tog puta više nema, kuća je srušena, pruga je danas dan tu gdje jeste. Tako da koliko povučete ovako do neke 40% dobijete današnji izgled karte sa ucrtanim putem i građevinom od prije 200 godina. Ja mislim da će vam ovo dosta pomoći ukoliko želite da istražujete dalje, ukoliko želite da istražite vaš grad, vaše mjesto, vašu okolinu. Možda čak i dalje, evo pokazat ću vam još kako možete da pogledate druge gradove. Povučemo kursor dole i tu piše Search this map,
Znači upišemo na primjer ajmo reći Zagreb, pa da vidimo na primjer okolicu Zagreba. Evo, Zagreb je izgledao otprilike ovako. Tako je izgledao Zagreb i kad povučemo kursor, Zagreb danas izgleda ovako. Ljudi, haos je koliko se sve izgradilo. Pogledajte vi ovo, pogledajte vi kako to danas izgleda, a pogledajte vi kako je to prije izgledalo. To je bilo sve golo. Grad Celje. Celje izgledalo ovako, pa čak piše i kako se zvalo prije, za vrijeme Austro-Ugarske. Zvalo je se Cili. Vjerovatno nije Čili, nego Cili. I tu vidimo da su sve bile okolo poljane, ravnice, pašnjaci. A sada, pogledajte, nevjerovatno. Nevjerovatno koliko se sve izgradilo. Sad su tu fabrike, sad je to sve, sve je to popunjeno, izgrađeno, da čovjek ne povjeruje. Ukoliko vam se svidio video, ostavite like, subscribeujte se na kanal, komentirajte video, pohvale, sugestije, prijedlozi, kritike, sve primamo, sve napišite u komentaru. Ukoliko želite da vam još pomognemo, slobodno se obratite u komentare na YouTube-u i tamo ću da vam odgovorim, tamo ću da po tim komentarima snimim video na vašu temu, na temu vaših komentara.